prima. Prelubljene pajdašice, preštimani pajdaši, članice i članovi Udruge vinogradara i voćara grada Đurđevca, posjetitelji, gosti i svi prijatelji grada Đurđevca, grada Picoka. Sve vas od srca pozdravljam i dobrodošli na prikaz prve rezidbe u Novom Goričarskom letu na Vincekovo 2024. Dobrodošli u Kletiv Gorice, dragog nam domaćina, preštimanog pajdaša i nadaleko poznatoga goričara Martina Jušte, kojemu velika fala kad nas ovak lepo pri sebe okupil i ugostil. Pozdravljam našeg predsjednika Udruge vinogradara i voćara grada Đurđevca, gospodina Marijanka Ređepa, kojega isto molim da nas sve lepo skupa pozdraviti.